Izborni zakon je tema samo za HDZ i HNS. To je jedina svjetla tačka oko koje se može okupiti ova stranka i nevladina organizacija HNS, kaže Božo Skopljaković, predsjednik Hrvatske stranke BiH. Skopljaković govori o križnom putu u Stocu, Mostaru i objašnjava kako su Hrvati u velikoj mjeri majorizirani od samih Hrvata, onih legitimnih. Gospodin Skopljaković, zašto je izborni zakon postao broj jedan za sve Hrvate u Bosni i Hercegovini ili samo za HDZ i HNS? Pa, nažalost, iz svega ovoga što gledamo u proteklom vremenu, vidimo da je to isključivo tema za HDZ i stranke koje su okupljene sa HDZ-om u HNS-u. U nedostatku novih ideja, oni se ponovno okreću ka izbornom zakonu kao jedinoj nekakvoj po njima svjetloj točki oko koje se oni mogu okupljati i u narednom periodu ponovno jahati do narednih izbora koji su na jesen i očekuju vjerojatno da će na temelju te priče oko izbornog zakona ostvariti povoljan rezultat kao što su to činili i do sada. Šta je izborni zakon HDZ-a i HNS-a nudi Hrvatima koji nisu u sklopu HDZ-a i HNS-a? Ukoliko se i dalje razgovara o takozvanom ABC prijedlogu HDZ-a koji je iznesen prije nešto više od 2 godine, mi smo u potpunosti u suprotnosti sa takvim prijedlozima i ti prijedlozi sigurno nisu dobri za Hrvate koji žive na prostorima gdje su Hrvati u manjini. Ali moramo reći također da ti prijedlozi jednako nisu dobri ni za Bošnjake koji žive na tim prostorima gdje su u manjini. Tako da ti prijedlozi koje su oni stavili zapravo predlagali da se donesu kroz parlament su prijedlozi koji su služili u predizbornu kampanju i oni će se vjerojatno ponovno aktualizirati u narednom periodu i ne očekujem da će doći do izmjena izbornog zakona, a minimum koji bi nam bio potreban jesu barem te tehničke izmjene izbornog zakona. I tek onda možemo očekivati da bi sa većom izlaznošću mogli dobiti zaista demokratsku odluku i mogli očekivati da na vlast dođu neki novi ljudi, a samo sa novim ljudima i novim idejama možemo Bosnu i Hercegovinu povesti na pravi put. TF je prošle sedmice izišao sa svojim prijedlogom izbornog zakona. Pa, smatramo da je za takav jedan zakon, a radi se zapravo i izmjenama dijelova Ustava, potreban jedan širi konsenzus. Ako budu istupale samo stranke pojedinačno sa svojim prijedlozima, to nam ponovno dolazi evo u izbornoj smo godini i ponovno možemo govoriti samo da to služi u svrhu predizborne kampanje i ako imamo prijedloge koji dolaze sa lijeve strane, automatski to daje vjetar u leđa ovim desnima ili obrnuto, da oni jašu na tim valovima, da se ponovno mogu pokazati kao zaštitnici nacionalnih interesa, a zapravo, evo, kao što smo malo prije rekli, izborni zakon jeste bitna stvar u ovoj državi, ali nije najbitnija koja bi trebala da spriječi odlazak mladih i da napokon krenemo u borbu protiv korupcije koja ovo društvo izjeda do te mjere da se postavlja pitanje i oni koji dolaze na vlast, od koga će to ubirati poreze? HDZ i HNS su izišli sa tezom da sve stranke sa hrvatskim predznakom trebaju izaći zajedno na izborima tamo gdje su u općinama gdje su manjina. Da li ćete podržati tu tezu i šta HDZ s time želi? Pa, kao što vam je poznato, Hrvatska stranka Bosne i Hercegovine nije članica HNS-a i mi ne podupiremo rad te građanske udruge jer je ona u službi jedne stranke i jednog predsjednika i ono što smo mogli čuti u proteklom periodu, oni koji su članovi tog HNS-a nisu zadovoljni sa načinom rada u tom HNS-u, stoga mi nismo nikako u tom tijelu i ne podupiremo njihov rad. Što se tiče izbora u općinama gdje su Hrvati u manjini, o tome možemo razgovarati. Nije odmah isključeno da nećemo i podržati nekog kandidata koji dolazi od strane HDZ-a, ali sigurno to neće biti bezuvjetno. Da li su Hrvati u Bosni i Hercegovini majorizirani i na koji način? Pa, ako pogledamo sam izborni zakon,
vidimo da tu ima nedostataka i da Hrvati nisu u mogućnosti da biraju svoje predstavnike u vlasti na način kako to čine druga dva konstitutivna naroda. Tu samo govorimo o poziciji člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ne samo člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, koji mene osobno manje zanima, jer kao članovi predsjedništva i samo predsjedništvo nema tako velikih ovlasti da bi oni imali tako nekakav veliki utjecaj na sam život i u Bosni i Hercegovini. Više me zabrinjava ono što se dešava u Domu naroda, jer mi imamo definirano da se domovi naroda formiraju od Bošnjaka, Srba, Hrvata i od ostalih. Međutim, nismo nikada definirali kako mi to određujemo, tko je tko u svemu tome. Kada smo svjedoci na proteklim izborima da smo imali Bošnjake koji se predstavljaju Hrvate, a Hrvate koji se predstavljaju da su Srbi i razne druge stvari. Dakle, u taj dio moramo obratiti pozornost i pokušati riješiti na način da izbjegnemo tako nešto. Međutim, dok god imamo ovako jedno stanje, Hrvati će se osjećati majoriziranim upravo iz tog razloga što u određenim sredinama, u određenim momentima naša malobrojnost ne dozvoljava nam da budemo komotni kao druga dva konstitutivna naroda. Dobro, a kako gledate onda na činjenicu da su Hrvati od Hrvata majorizirani? Kako to da je onda Hrvatu iz Hercegovine jači glas nego vas ovdje iz Srednje Bosne ili Hrvata iz Tuzle? Ne vode računa o Hrvatima koji nisu u HDZ-u, Hercegovini i HNS-u. Jeste i to jedna neravnopravnost Hrvata među Hrvatima i majorizacija određene skupine nad drugim Hrvatima u Bosni i Hercegovini, jer za nas je neprihvatljivo da Hrvati u Tuzli, Hrvati u Sarajevu ili bilo kojem drugom području, ali ovdje govorimo o ta dva velika grada gdje imamo zaista značajan broj Hrvata, nisu u mogućnosti da imaju svoje predstavnike u vlasti. Nedavno se pojavila ideja da će Hrvati RS-a tužiti Republiku Srpsku za ratnu odštetu porušenih kuća u ratu. Pa kada sam vidio takvu jednu vijest, prvo što sam pomislio je dobro da se krene u takvo nekakvo traženje svojih prava, već kada im se nisu osigurali obnove kuća i svega ostaloga. Međutim, kada sam malo ušao u analizu toga, vidim da iza toga stoji HDZ, ali ako stoji HDZ, onda stoji i SNSD, i onda mi se to čini kao ponovno jedan marketinški trik, predizborni trik koji će pokušati zavarati Hrvate koji su u svom tom ogorčenju zbog situacije u kojoj se nalaze, da ih privole i da na narednim lokalnim izborima ponovno daju glas onima koji su im sve to trebali osigurati još mnogo, mnogo prije. Zašto im to sada obećavaju kada vrlo dobro znaju da tako nešto neće se uspjeti realizirati, ali kao što sam rekao, to sve služi kao marketinški trik u predizbornoj kampanji i jedino je to razlog. Šta je onda sa Stolcem i Križnim putom? Da li je to jedan od predizbornih trikova ili inat križaj? Vidite, mi kao složeno društvo moramo zaista voditi računa o onome s kim živimo. Nemojmo živjeti jedni uz pored drugi, nego moramo živjeti jedni sa drugima. Moramo uvažavati sve one sa kojima živimo i ne dozvoliti da određene situacije, kada sam ja u prevlasti, da majoriziram drugoga, jer će taj onda drugi negdje na drugom terenu majorizirati nekoga trećega ili opet nekoga moga, i taj se krug vrti u nedogled. Mi sad tim moramo zaista prestati. Kako staviti do znanja onima koji trenutno pregovaraju da je krajnje vrijeme da se izbori u Mostaru održe? Ja vjerujem da će do izbora u Mostaru ove godine doći, bez obzira kakav rezultat bude. Puno je bolje imati izbore i bez obzira kakve izbore, nego nemati nikakve izbore. A onda dozvoliti tim gradskim vijećnicima i tim strukturama u gradu Mostaru da mijenjaju stvari na bolje, a ne da budemo ponovno zarobljeni i podijeljeni na način kako se to sada radi, samo radi osobnih interesa i interesa pojedinaca koji sve to podvode pod nekakve nacionalne interese. Ja ne mogu nikako vidjeti da su nacionalni interesi da se ukine, recimo, Sokol Mostar, da se zatvori Aluminij. Jesu li to nacionalni interesi? Jesu li nacionalni interesi da se zatvore sva ta radna mjesta i da se ti ljudi protjeraju negdje u Europsku uniju?
HDZ uradio za svoje građane, da kažem za Hrvate, kada je od 95. pa sad sve do ove skoro uvijek u vlasti? Pa evo, samo da kažemo činjenicu, dakle, da je ovoliki broj mladih napustio Bosnu i Hercegovinu, to je rezultat vladavine proteklih 20 godina. Nemojmo zaboraviti da se HDZ, odnosno ustavni suci, koji su tada u vrijeme bili namješteni od strane HDZ-a, da su oni glasali protiv konstitutivnosti Hrvata na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Pa zar to dovoljno ne govori o tome da HDZ ne vodi interese o nacionalnim interesima, zapravo vode interes samo o svojim osobnim i stranačkim interesima. Dakle, samo gledaju da onaj uski krug u HDZ-u ima svoje pozicije, oko toga se oni bore i iskorištavaju ovakve stvari kao što je izborni zakon da ponovno mogu doći na vlast i ponovno možemo očekivati samo ne identično stanje. Svake naredne izbore možemo očekivati samo gore i gore ukoliko ovi koji su sada na vlasti ostanu na vlasti, jer nemoguće je razotkriti ovu korupciju i kriminal koji se nalazi u javnim poduzećima, u državnim institucijama, dok netko ne dođe novi. Samo nove snage mogu razotkriti to i krenuti u borbu protiv korupcije, koja će sve onda ove staviti u jedan drugi položaj i na mjesto tamo gdje oni upravo i pripadaju. Hvala vam veliko, gospodine. Hvala vama.